Odaziv na javnu tribinu na temu odvojenog prikupljanja otpada i uvođenja novog sustava u gospodarenju otpadom u Kostreni bio je i više nego zadovoljavajući. Postavljena su brojna pitanja, rasprava se vodila i duže od očekivanog. Konstantno nam se pojavljuje smeće od kreveta, ormara, namještaja razno raznoga, kada i tako dalje. Kako znači se obavi kupoprodaja stanova, dolaze novi stanari, oni to sve lijepo izbace i to stalno stoji tako. Drugo, kako do ključa ako mi je sprint ukopan, ispred kuće je 30 metara. To vam sad ovisi koji ste spremnik zadužili. Imate spremnike od 80 do 240 litara. Građani će se morati prilagoditi novom sustavu od vrata do vrata, odnosno usvojiti naviku u odvajanju otpada kako bi miješanog komunalnog otpada bilo čim manje. Ima nekih bojazni zbog nejasnoća ili nedovoljno informacija, ali se nadamo da smo evo večera svima pobliže objasnili i da će građani biti zadovoljni. Postoji čitav niz različitih situacija, nema nigdje jedinstvenih slučajeva, tako da evo i danas smo čuli iz Čistoće kao pružatelja usluga da će se dakle prilagoditi pojedincima i svim onim stvarima koje su potrebne da bi taj sustav uspio i učinkovito funkcionirao po našem području naše općine. Neki su građani novi sustav prikupljanja komunalnog otpada jedva dočekali, odvajanje i recikliranje za njih nije novost. Konačno, znači ja recikliram sigurno 15 godina i javila sam Čistoću i kad će više biti ti spremnici svaki za sebe, pa sam bila malo smiješna jer je onako to sve završavalo u istom kamionu, ali meni srce bilo na mjestu da činim što ja mogu činiti. Komunalno društvo Čistoća djeluje na području 9 jedinica lokalne samouprave. Općina Kostrena 6. je jedinica gdje će biti uspostavljen takav sustav od vrata do vrata. Do sredine sljedeće godine planiramo takav sustav proširiti još na područje grada Bakra i grada Kraljevice i onda će cijeli riječki prsten i gospodari Čistoća otpadom biti uključen u novi sustav. Novi sustav prikupljanja komunalnog otpada u Kostreni će se početi provoditi 30. siječnja. Do tada će se sa ulica ukloniti postojeći spremnici, a svi će građani dobiti nove individualne spremnike sa rasporedom odvoza.